kod nas na nagradno pitanje, ukoliko odgovorite točno. Prva tri. Ajde, vidjet ću. Avion koji je odao naše navijače na prvu utakmicu koju sutra igramo. Na... 4 minute u 1 sat i 32 minute i sat... I još jedan u vodu kao što je bilo dogovoreno za iznenađenje. Koji je skočio u Jadarsko jezero, kaže da je mora dobro to prakticirati, nije dobro. A vjerojatno nisu vjerovali na početku da će skočiti u Jadarsko jezero. Zare 6 metara je dugačak, teži 850 kila. A Tim Tipo dolazi iz Njemačke. Posada pozdravlja vas, Ištvanić Pica. Sve je okej, okay, vratio se mame Luci, sve pet. Hvala vam! Tomo sa svojim vrlo odlikom.